Dame i gospodo, zatražila sam od premijera Plenkovića da trenutačno razriješi Davora Božinovića dužnosti ministra unutarnjih poslova i Nikolu Milinu dužnosti ravnatelja policije. Davor Božinović i Nikola Milin i policija pod njihovim ravnanjem asistiraju, štite i pogoduju protuzakonitom djelovanju kriminalnih skupina i lihvarskih agencija da teroriziraju hrvatske građane i izbacuju hrvatske obitelji iz njihovih domova. Imamo konkretan slučaj koji je skandalozan. Jučer na Veliki četvrtak policija ulazi u dom obitelji hrvatskog branitelja, srčanog bolesnika, oca četvero djece i zastrašuje, terorizira ih, prijeteći im kako će 11. travnja ih deložirati specijalna policija interventna. Kako se to zove u uređenim državama? To je protuzakonito, bez ikakvog naloga, oni idu provoditi ono što im lihvarske agencije, B2 Kapital i ostali nalažu. Ministar Božinović ne može ni trenutka više ostati ministar unutarnjih poslova, kao što ni gospodin Milina ne može ostati ravnateljem policije. Ova deložacija se neće dogoditi. Ako treba, idemo i na prosvjede unutar ove kampanje. A druga stvar, ne samo da asistiraju policija i ministarstvo unutarnjih poslova, jer ništa ne poduzimaju, nego pazite, oni idu tim ljudima u domove i prijete im. Ali to nije jedini problem u Hrvatskoj. Drugi problem su sudovi. Dakle, sudac u Metkoviću, bivši ministar pravosuđa, Ante Šprlje, asistira protuzakonito lihvarskoj agenciji B2 Kapital da tu obitelj časnog čovjeka Mirka Badžuna izbace iz jedinog doma ustavom zaštićenog. Raditi svoj posao bez naloga, ući u obiteljsku kuću i prijetiti im da će doći interventna policija ako budu pružali otpor pri izbacivanju iz jedinog doma koji im oduzima lihvarska agencija suprotno i klauzulama vezanim u švicarski franak. To je čisti kriminal. To nije policija, to je produžena ruka lihvarskih agencija i kriminalnih skupina. Ima koji rade teška kaznena djela. Ovo je prevršilo svakom mjeru.